Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Večerašnji gosti Bujice su Ante Deur, predsjednik zbora veterana Hrvatskih gardijskih postrojbi. Gospodine Deur, dobra vam večer. Poštovani, dobra večer. I Đuro Glogoški, predsjednik udruge 100%-nih hrvatskih ratnih vojnih invalida prve skupine. Gospodine Glogoški, osobita mi je čast pozdraviti vas u Bujici. Dobar večer. Vukovarsku Hrvatsku uznemirila je vijest o čak 9 mjeseci zatvorske kazne za Marijana Živkovića, jednog od najuglednijih članova stožera za obranu Hrvatskog Vukovara i ponosnog oca koji je čak 2 sina dao za Hrvatsku. Sada ga aktualna hrvatska vlast i takozvano hrvatsko pravosuđe nagrađuju sa 9 mjeseci uvjetne zatvorske kazne. Uoči dana pobjede u Kninu 5. kolovoza, također se eto i u medijima, onim najviše provladinim, prožima priča o moguće dvije kolone i tamo. Hoće li 100.000 Hrvata i u Kninu, kao što se to dogodilo lani u Vukovaru, krenuti za svojim braniteljima, a s druge strane ostati politička elita? Pokušat ćemo eto rasvijetliti u večerašnjoj emisiji, no na početku ćemo vidjeti prilog kolegice Karmele Bebek. Samo 2 tjedna uoči dana pobjede i domovinske zahvalnosti hrvatsko pravosuđe u najmanju ruku na neobičan način iskazalo zahvalnost čovjeku koji je 2 sina dao za Hrvatsku. Marijan Živković, vukovarska legenda i jedan od najuglednijih članova stožera, dobio je čak 9 mjeseci zatvora zbog skidanja ćirilične ploče. Gospodin Milanović me je nazvao da sam stari huligan skinio ploču. Huligan mu mama i tata bili i huligana otranili. Ja nisam bio nikad huligan. I moja 2 sina, moj sin pilot košto je više nego 3 Milanovića. Ne stidim se i ne plašim se, jer ne znam zašto su poginuli njih 2 i sam sam nosio pušku 5 mjeseci, malo više. Ne znam da li će me kazniti za ti 5 mjeseci. Živković je 2. rujna prošle godine u 11 sati i 24 minute sa zgrade policijske postaje Vukovar skinuo ploču s agresorskim pismom, prosvjedujući tako protiv politike, zbog koje još uvijek nije pronašao posmrtne ostatke svog sina Nikole. Nikola je nestao kada je imao svega 26 godina, a Živkovićev stariji sin Marko poginuo je kod otoka u 30. Ne znam zašto su se borili, izgleda da nije ovo hrvatska država, da je ovo komunistička partizanska država ili četnička. Spreman sam i glavu dat, pa i danas sam spreman glavu dat za ovo malo Hrvatske što ima, jer je volim, jer su moja 2 sina poginula. U sramotnoj presudi koju je izrekla vukovarska sutkinja Mira Rajša, sastavila zapisničarka Slađana Ocić, čak je konstatirano da Marijan Živković ima 3 djece, ali ni jednom jedinom riječu ne navodi se da mu je jedan sin poginuo, a da drugog još uvijek traži. Presudi ovdje stoji da sam otac 3 sina, ali ne postoji nigdje da je jedan poginio ili da još jednog nisam našao. 2 su poginula, a jednog još nisam našao, nisam ga sahranio. I danas naš predsjednik ide da se ljubi u onom u Beogradu sa onim četnikom koji je bio u Slavoniji tu. Ljubi se 3 puta, a moj sin je to meni rekao: tata, ako mi ne izborimo ono što su naši pradjedovi sanjali nekada, a nije se moglo od komunista i partizana i četnica i četnika, bit ćemo robovi. Živkovićovu osudu na 9 mjeseci zatvora uvjetno s rokom kušnje od 2 godine komentirao je i Tomislav Josić, predsjednik stožera za obranu Hrvatskog Vukovara. Pravosuđe, nažalost, u Hrvatskoj nije samostalno, stalno je pod pritiskom vladajućih ovih ili onih i mora raditi po direktivama. Ja znam da bi premijer najviše volio da mi svi sjedimo u zatvoru, zbog toga su takve kazne i odredite. I sam je Osić kažnjen od strane takozvanog hrvatskog pravosuđa na podjednako drastičan način, a slična kazna čeka i šefa ratnih specijalaca u istočnoj Hrvatskoj, Stiva Culeja. Što se tiče presude, kakva god ona bila, ja ću se sjetiti jednog njihovog idola koji je rekao jednome sudu:
Vaš sud ne priznajem, milost ne tražim, niti bih vam je dao. Presudu Živković komentirao je i Ante Vučemilović, dopredsjednik zbora veterana Hrvatskih gardijskih brigada. Tu je doista bilo šta drugo nepotrebno reći osim sramotno. Nemam riječ osim sramota, sramota i sramota. Vlast koja pod okriljem noći provodi zakone samo po sebi dovoljno govori. A o sudstvu koje svi se kunu da je tobože neovisno, evo ovakve presude nama jasno kažu da još uvijek smo mi daleko, daleko od samostalnog slobodnog sudstva u Hrvatskoj. Gardisti i specijalci ponovno su se našli na udaru provladinih medija uoči obilježavanja najvažnijeg datuma u novijoj hrvatskoj povijesti, Dana pobjede. Josipa Klema, Ante Deura, Stiva Culeja, Tomislava Josića i ostale optužuje se da u Kninu namjeravaju ponoviti prošlogodišnji scenarij iz Vukovara i da će nakon dvije vukovarske kolone Hrvatska sada dobiti i dva kninska protokola. To dolazi iz kuhinje koja je nama već poznata, iz legla koje dan danas njeguje jugoslavenska udbaška nomenklatura, a ona se jasno nalazi na Pantovčaku, na čelu koje se nalazi sadašnji predsjednik. Ovo je isti scenarij kao i prošle godine, gdje smo mi po prvi puta insistirali i uspjeli osigurati da se nakon 18 godina u Kninu obrati hrvatski branitelj. To je dan upravo hrvatskih branitelja, dan pobjede, dan zahvalnosti i taj dan bi trebali svi doći čistoga srca, slaviti taj dan, sa osobnim pijetetom se pokloniti onima koji su bili najbolji među nama i dali svoje živote. I doista ne bi trebalo nikome biti bitno na kojem se mjestu u koloni, na trgu ili bilo gdje nalazi. Nijedan jedini dan ratnog puta bilo kojeg hrvatskog branitelja političke elite nisu vrijedne. To vam je isto kao i u Vukovaru 18.11. u krugu bolnice. Da li je to za sav narod? Nije. To je samo za političare. Znači tamo stane par stotina ljudi, svita elita uđe unutra i to je za njih. Za narod, narod stoji vani, narod to ne sluša. Isto tako i u Kninu. Gore na tvrđi će biti 200 ljudi, a ovi drugi svi ostali neće ni čuti to što gore se dešava. Prema tome ja sam za, branitelji trebaju obilježavati svoje datume i svoje praznike. Političari, nažalost, samo to koriste. Prije dvije godine nisam mogao predvidjeti isto da su me skoro pritvorili upravo na trgu u Kninu zato što sam imao sliku od generala Markača. Da bi godinu odmah poslije ti isti koji su me zbog te slike htjeli zatvoriti dodvoravali se i slikali sa gospodinom generalom Markačom. Stiv Culej spremno odgovara na optužbe Milanovićevih medija, čiji novinari tvrde da premijer i predsjednik neće biti dobrodošli 5. kolovoza u Kninu, a da iza cijele priče stoje Tomislav Karamarko i HDZ. Mene u životu nije niko određivao gdje ću biti s kim i kada i koliko. A isto tako znam dobro s kim trebam biti. A druga je stvar, nismo ni 90. i 91. imali zajednički cilj, ni put, pa ne moramo ni sada. Slično razmišlja i Vučemilović, koji vjeruje da će Milanović i Josipović u Kninu ove godine imati baš onakav doček kakav zaslužuju. Ljudi će sukladno onome što je vlast osigurala ovome narodu kroz ove protekle skoro 3 godine, da adekvatno im odgovoriti. Političke elite pozivam, ukoliko ih je strah svog naroda, ukoliko protokolarno dolaze na ta mjesta, neka onda ne dolaze. Ja ih podsjećam, u danima kad se proglašava izborni pobjednik, oduševljeni su razdraganom masom koja im plješće. Danas ta ista masa vjerojatno revoltirana, nezadovoljna i zadovoljna njihovim rezultatima, neostvarenim obećanjima, će im vjerojatno poslati poruku u drugom obliku. Pa izviždanje je demokratska metoda iskazivanja stava prema vladajućoj eliti. Prošle godine je narod zviždao, kako će biti ove godine, možda će pljeskati. Vidjeli smo da su u Srbu za ustanak su pljeskali, možda za sve rezultate koje su dobro napravili za Hrvatsku će biti pljeskova. I na simboličnoj razini Vukovar se ove godine priključuje Kninu. Od grada simbola stradanja do grada simbola pobjede vozit će specijalni braniteljski vlak. Iz Vukovara kreće 4. kolovoza u 7:30. Stajaće u svim većim hrvatskim gradovima. Dolazak u Knin predviđen je 5. kolovoza u ranim jutarnjim satima. Opet će ti isti koji branitelje ne cijene, koji ne cijene ni Domovinski rat, niti Oluju, niti Vukovar, oni će dobiti tamo medijskog prostora, moće nekakve stvari govoriti. A ja
da se mene osobno pita, da to stožer organizira, ja vam garantiram da nitko od njih tamo ne bi bio, niti bi jedan bio govornik. Političari nama ne trebaju, branitelji su jako zadovoljni kad političara u blizini uopće nema. Proslava najvećeg hrvatskog praznika, Dana pobjede, i ove će godine završiti pučkom veselicom u Čavoglavama, gdje se na koncertu Marka Perkovića Thompsona i prijatelja očekuje više od 100.000 Hrvata. Svi ćemo se okupiti u Čavoglavama nakon Knina, gdje će biti koji prošli godin preko 100.000 ljudi. Mogu samo reći da sam tamo vidio jako nemili scena pod dirigentskom palicom ministra Ranka Ostojića i hrvatske policije. Vidio sam privođenje hrvatskih mladića zbog, kako kažu, ustaške ikonografije. Ali nisam primijetio da su u Borovu Selu ili u Vukovaru zbog četničke ikonografije bilo koga priveli, a ni osudili pogotovo. Pa eto, gospodine Deur, u jednom provladinom tjedniku, pored Josipa Klema, Culeja i još nekih ljudi, prozvali su i vas kao predsjednika zbora gardijskih brigada da pokušavate vukovarski scenarij od 18. studenog prošle godine ponoviti i 5. kolovoza u Kninu. O čemu se radi? Pa evo, prije svega, vukovarska kolona je bila vukovarska Hrvatska. Preko 150.000 hrvatskih građana se došlo pokloniti žrtvi Hrvatske. Vukovar je najveća hrvatska žrtva i ponos hrvatskog naroda. Oni koji nisu htjeli biti u koloni, nisu bili ni 91. u toj koloni, nisu ni znali, ni prepoznali da je 91. godine Hrvatska se branila od agresora i od prijatelja tih koji su izostali iz te kolone. Mi smo ponosni na kolonu koja je bila u Vukovaru i svaki častan čovjek bio je u koloni. Ovo je samo još jedan spin premijera Milanovića, predsjednika Josipovića i njihovih poltrona koji uistinu žele zastrašiti hrvatske branitelje i hrvatski narod na jedan ponos koji se desio 95. godine, a to je Oluja. Oslobađanje Hrvatske od terorista četničkih i sigurno da svaki hrvatski branitelj i čovjek koji će taj dan biti je ponosan na taj dan. I nikom slučaju ne postoji nikakav scenarij. To je još jedan spin koji pokušava premijer Milanović zajedno sa ministrom branitelja i tom ekipom napraviti. Oni spominju zapravo ukupno tri scenarija koja ste navodno vi i zapravo vlasti ga označavaju kao neospornog šefa braniteljske populacije. Dakle, Klem pokušavali mijenjati i tako. To je, dakle, za to vas optužuju Milanovićevi mediji. A kažem, jedina stvar gdje su hrvatski branitelji uključili se, to je da euharistija bude u jutarnjim satima iz razloga što je to sramota da svih ovih godina je bila euharistija nakon oko 2 sata, što je van svake pameti. I da se ove godine pročitaju imena poginulih koji su poginuli u Oluji. I to je u uredu predsjednika koji su organizirali gradonačelnica grada Knina zajedno sa Ministarstvom branitelja. To je prihvaćeno, to je sve što su branitelji tražili. Zašto njima smeta sveta misa u, čini mi se, 11.30? Pa njima smeta jer oni, to su, pazite, to su djeca, njihovi djedovi su živjeli dobro u staroj Jugoslaviji, njihovi očevi su živjeli u Jugoslaviji i oni danas žive u Hrvatskoj. To je generacije, duh zla koji je prenešen s koljena na koljeno. Kao što je kod nas prenešena vjera i Isus Krist, tako su kod njih duh komunizma koji je prenešen. Osim toga, mislim, zašto je to njima važno, pa oni onako ne idu u crku? Ali to je, pa to je scenarij koji oni pokušavaju oblatiti. Njima ne znači ni Domovinski rat, njima ne znači žrtva. Pa što bi im značilo, oni jednom godišnje odu, pa zapale svijeću u Vukovar, zapale svijeću u Knin, pa nama to ne treba. Oni bi bili najsretniji da su svi hrvatski branitelji poginuli od Vukovara do Knina. Gospodine Glogoški, kako komentirate izjave ministra Predraga Matića Freda koji je optužio
između ostaloga evo organizatore braniteljskog ovogodišnjeg odlaska u Knin. Fred je otprilike rekao da čisto sumnja da bi se to radilo sutra Karamarku i HDZ-u. Također je se onako pohvalio novinarima da kada se razgovaralo s njim da su branitelji pred njim zašutjeli nakon te primjedbe. Jesi li zaista zašutjeli pred Fredom? Pa ono što ja mogu reći to je da sam bio na prvom sastanku u Kninu kada se dogovaralo za pripreme za ovu godinu za Knin. Na ovom drugom sastanku nisam bio, ali informacije koje imam da nije bilo riječi o tome. Znači, ono što je važno naglasiti da jedan veliki dio hrvatskih branitelja nije član niti jedne političke stranke. Činjenica je da HDZ ima svoje branitelje koji su sudjelovali u Domovinskom ratu. Nažalost, i ministar i Vlada Republike Hrvatske cijelo vrijeme pozivaju se kao da su svi hrvatski branitelji članovi Hrvatske demokratske zajednice. Vi ste eto bili pripadnik HOS-a, bili ste pripadnik čini mi se 106. 130. brigade. Kao takav, isto tako, znači niste bliski HDZ-u, nego ste u pravaškoj opciji, barem osobno, ako ne i članski. Ali recite mi, ono što sam vas ja htio pitati, to je, gledao sam vaš stvarno zapaženi govor na Braniteljskom saboru u Lisinskom, pred više od 2000 delegata, vi ste pobrali najveći pljesak, tamo taj vaš govor je gospodin Matić pomalo uvredljivo komentirao. Između ostalog, ljude koji su bili tamo nazvao je šačicom branitelja, a vaš govor je također komentirao na nekakav neprimjeren način. O čemu se radi? I evo sad imate priliku u Bujici, s obzirom da vam drugi mediji nisu dali tu priliku, odgovoriti. Točno tako. Ministar Matić je izjavio da 80% onoga što sam ja govorio u Lisinskom nije istina i da se on mora šamarati da bi shvatio o čemu ja pričam. Meni je iskreno žao ako je do toga došlo da se on mora šamarati, ali ja sam bio jedan od izlagača na konvenciji i moja obaveza je bila da iznesem problematiku hrvatskih branitelja, članova njihovih obitelji, stradalnika Domovinskog rata. Sastavio sam samo jednu kronologiju događanja, neovisno o tome, od početka Domovinskog rata, koja je politička opcija na vlasti i u tom dijelu sam govorio i o privatizacijskoj pljački, znači i o situaciji u kojoj se nalaze hrvatski branitelji danas i o tome da u Hrvatskoj državi postoje oni koji nisu željeli Hrvatsku državu. Nažalost, ministar Matić je dao takve izjave, ja nisam imao mogućnost da odgovorim. Sastao sam se sa ministrom Matićem u Ministarstvu branitelja, raspravili smo o tome i njegova izjava je bila da se malo zaletio sa izjavama nakon konvencije. A kako to izgleda kad govore 100%-ni hrvatski ratni vojni invalidi prve skupine i što oni misle o ćiriličnom agresorskom pismu koje se silom nameće u Vukovaru? Vidjet ćemo u jednom prilogu bez komentara. Prisjetit ćemo se kako su ti dečki govorili 2. rujna 2013. godine. Mi ćemo donijeti naravno ono što su oni rekli u cijelosti, nismo kratili kao neke druge televizije. Đura Glogoški, dragovoljan Domovinskog rata, pripadnik HOS-a 106. i 130. brigade, ranjen 31.1992. 20 godina u invalidskim kolicima za samostalnu i slobodnu hrvatsku državu. I ono tiše, daje. Ja sam Mato Mikajević. Ranjen sam 8.11.1991. godine kao pripadnik 3. gardijske brigade. Ja mislim da nismo da dozvolite da mi imamo naš hrvatski Vukovar. Mi smo se borili protiv ćirilice, a nismo se borili za ćirilicu. Ja sam Ivan Artuković, pripadnik specijalne jedinice policije, ORA Osijek, ranjen 22. kolovoza 1991. 22 godine sam u kolicima. Došao sam tu, nisam mogao ostati imun. Jučer sam izišao iz bolnice, operiran sam ponovo. Nisam mogao ostati na imun na onog čovjeka koji je izgubio dva sina, na onu ženu koja je izgubila
sina i muža kojeg dan danas traži. Nisam mogao ostati na to, zato sam došao tu. I podržavam dečke koji su privedeni. Nadam se da ih niko ne maltretira, da ih ne tuku i da se kulturno i fino prema njima ponašaju i da će ih uskoro i pustiti, bar one koji nisu. Eto, gospodine Glogoški, 91. ističete s velikim srcem obranu Hrvatske. Dogodilo vam se što se dogodilo, ostali ste teško ranjeni, ali ste preživjeli na svu sreću. Jeste li 91. mogli zamisliti da će se 20 godina kasnije događati u Hrvatskoj ovo što se događa? Pa sigurno da ne. Činjenica je jedna da postoje određeni ljudi u Hrvatskoj koji su na jedan vrlo vješt način izbjegli Domovinski rat. Izbjegli su Domovinski rat, čekali su što će se dogoditi. Kad im je postalo jasno da će Hrvatska biti samostalna, tada su krenuli u akciju. Na jedan demokratski način oni su iskoristili priliku. To je demokracija, dolaze na vlast i jednostavno donijeli su odluku i rekli su ovako. Da, sad imamo Hrvatsku državu, ali bit će onako kako mi želimo. Kako ste, gospodine Deur, doživjeli evo situaciju sa gospodinom Živkovićem, kojeg su sirotok i u Saboru tjerali na presvlačenje. Maltretirati tako jednog starijeg čovjeka koji je, evo, najvrednije, to su njegovi sinovi dao za Hrvatsku, oni ga tamo bešćutno maltretiraju, oni, to, ne znam kako bi ih nazvao iz saborske straže. To je još jedan pokazatelj koji je prestrašan, da u Hrvatskoj državi vladaju ljudi koji zaspu u Hrvatskoj, a bude se u Jugoslaviji još uvijek. Jer njihov duh je još uvijek duboko u Jugoslaviji. Ne prepoznaje žrtvu hrvatskog naroda, ne prepoznaju bol. Na razne načine pazite čovjeka koji je izgubio dva sina, koji dolazi u Hrvatski sabor iskazati jednu situaciju, jer niko nije protiv ćiriličkog pisma, ali preko te ćirilice se dolazilo u Vukovar, dolazili su ljudi koji su ubijali, klali, silovali, koji se šetaju po Vukovaru, kojima se daje sva prava, predsjednik i premijer, nikad se nisu zapitali tko su ti ljudi, tko je tukao Tomu Josića u logoru, tko je ubio sinove Živkovića i stotine drugih ljudi koji su na takav način proživjeli. To je najveća sramota i pokazatelj da Hrvatskom državom ne vladaju djeca najokorjelijih komunista koji su, na sigurno ovo što je rekao Đuro, došli na jedan demokratski način, ali su nas još jednom prevarili, jer mi kad smo oslobodili Hrvatsku državu, predali smo je u ruke vlastima, civilnim strukturama koji na najbezobrazniji način koriste i omalovažavaju hrvatski narod preko hrvatskih branitelja, opljačkali su je, osiromašili. Ili mislite da, recimo, Zoran Milanović ima i osobni problem sa vama, s obzirom da nije sudjelovao u ratu, a evo, provjerio sam, nije sudjelovao ni njegov brat. Dakle, cijela porodica nije išla, a s druge strane Živković da dva sina. Zašto Stipe Milanović imate, nije bio spreman da, dati dva sina pa zato za Hrvatsku? Što Stipe Milanoviću Hrvatska nije nikad bila u srcu, pa nije ni njegovom sinu. A Tomislavu Josiću i Miroslavu je otac njihov poginuo zadnji dan borbe u Vukovaru. Da bi predsjednik Josipović pitao tko je veći Hrvat, on ili Tomislav Josić. Što se vrlo jednostavno može reći, ovi sini ne znam, ali o svjedočenju. Znate, obitelj Josić je svjedočila ljubav prema svojoj domovini, što predsjednik Josipović još nijednim činom to nije napravio, osim u jednom momentu kad je bilo inicijativa ovim obitelji, referendum, on je rekao na dan referenduma ja sam protiv. To je jedini momenat gdje on pokazao sebe. Da. Osim toga, evo, ja sam imao i u srijedu u gostima naše Hrvate iz Vojvodine koji strahovito tamo pate i doživljavaju veliki progon i u zadnjih mjesec dana i premlačivanja i palež auta i tako. Pa su mi skrenuli pozornost na obećanja predsjednika Josipovića koje on iznevjerio oko udžbenika za hrvatsku djecu u Vojvodini, ali pazite sad, tamo se recimo dogodi da prebiju neke Hrvate i onda oni trebaju doći u recimo konzulat generalni u Subotici gdje sretnu generalnog konzula koji se zove Dragan Đurović i koji je građanin hrvatske srpske nacionalnosti, naravno ništa ne učini kako bi se sankcionirali napadači. Kada se idu korak više žaliti recimo veleposlanstvo u Beograd, tamo dođu kod Gordana Markotića, rođenog Beograđana, sina jugoslavenskog diplomate. Kako gledate evo na to da
za hrvatske branitelje, za vašu djecu koja su neka i završila već i fakultete i tako dalje, nema mjesta u hrvatskoj vrlo, diplomaciji, vrlo ali za ovakve vrlo ima. Jednostavno, evo, to je negdje već nakon smrti predsjednika Tuđmana za hrvatski narod je počela najveća tjeskoba, poniženje, već se tada vidjelo. 2000. godine dolaskom na vlast koalicije na čelu sa Ivicom Račanom i sa Stipom Mesićem, tada je bio pokazatelj da hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj, u Srbiji, da dolaze teški dani poniženja. Sjećate se i sami vrijeđanja. Hrvatski branitelji kao okosnica i crkva bili su temelj vrijeđanja, početak zatvaranja, pa sjetimo se Haga, sjetimo se određenih političara poput Vesne Pusić, sa kojom mržnjom se prema generalima Gotovini, Markaču, Čermaku, generalu Norcu, sa kojom mržnjom prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini se postupa, kao što, da nije Hrvati, Hrvatsko vijeće obrane, sastavni dio hrvatskog naroda, hrvatske vojske. A kako komentirate činjenicu, sad ste me baš povukli za jezik, da eto, ova sadašnja Milanovićeva Hrvatska plaća obranu udbaškom ubojici Josipi Perkoviću, a naravno nije plaćala generalima mnogima, a naročito ne plaća našim hrvatskim generalima iz Bosne i Hercegovine, pa evo, iz KVO-a. Evo, mi to pokušavamo cijelo vrijeme nametnuti koliko smo u mogućnosti. Evo i vama zahvaljujemo na hrabrosti koju nam dajete hrvatskim braniteljima da se možemo upitati javnost hrvatsku što je to sa generalom Praljkom i sa svim našim prijateljima koji su u Hagu, za koje uopće nemamo ni jednu riječ. Djeca u školama, nema ništa, nije pokazano. Mi ne znamo kao da je general Praljak bio u srpskoj vojsci. Više se priča o Radiše Berđi i toj ekipi nego o generalu hrvatske vojske koji je sa svojim snagom, umijećem bio na čelu hrvatske obrambenih snaga. Imam pitanje i za gospodina Glogoškog, ali najprije idemo do Zadra gdje nam je na telefonskoj liniji glavni urednik hrvatskog tjednika Ivica Marijačić. Gospodine Marijačić, dobra vam večer. Dobro večer, hvala lijepa na pozivu. Recite nam, evo, u najnovijem broju hrvatskog tjednika objavili ste pomalo šokantne vijesti o tome zapravo kako premijer Milanović dolazi do rezultata o osobama, zapravo do informacija o tome koga se prisluškuje. Tko i kako Milanovića informira o tome koga sve prisluškuje operativno-tehnički centar OTC? Čujte, to je samo jedna u nizu priča koje hrvatski tjednik u posljednje vrijeme objavljuje, a tiču se obavještene zajednice u Hrvatskoj. Dakle, jedna u nizu priča koje pokazuje zapravo svu razorenost, bijedu i izmanipuliranost cjelokupnog obavještajnog sustava u Republici Hrvatskoj. U konkretnom slučaju riječ je dakle o činjenici da premijer Milanović nadzire operativno-tehnički centar, odnosno dobiva informacije i popise osoba koje prisluškuje. To se događa na sljedeći način. Ravnateljica OTC-a je gospođa ili gospođica Irena Peharda. Ona živi u izvanbračnoj zajednici s djelatnikom Ministarstva prometa koji je, dakle, gospodin Zoran Turuk. On je načelnik sektora za javnu nabavu u ministarstvu kojemu je na čelu ministar Hajdaš Dončić i kojemu on prezentira sve podatke o prisluškivanim osobama, posebice onima koje su od interesa za aktualnu nomenklaturu, dakle za osobi političkog života. Da, ministar Hajdaš Dončić onda to lijepo podastire premijeru Milanoviću. Vi ste zapravo objavili i to, zapravo da se sumnja, da se prisluškivalo rektore Zagrebačkog, Splitskog i Osječkog sveučilišta, Damira Borasa, Šimuna Anđelinovića i Željka Turkalja, samo zato jer je utvrđeno da na neki način surađuju s HDZ-om. Imali informacije i o tome da se prisluškuju i na neki način da se obavještajni sustav zloupotrebljava i da ga zloupotrebljava premijer Milanović kako bi uhodio, evo, i moje večerašnje goste i čelnike braniteljskih udruga i Tomislava Josića i Josipa Klema i Stiva Culeja i mnoge druge, da sad ne nabrajam.
O tome nemam konkretne informacije, ali s obzirom na činjenicu na koji djeluje hrvatski obavještajni sustav, ne bi me uopće iznenadilo. Dakle, to što ste rekli u prvom dijelu pitanja je posve točno. Ministar Hajdaš Dončić je na sastanku s Milanovićem rekao i sa suradnicima rekao da je bivši ministar prosvjete i znanosti Željko Jovanović smijenjen, poglavito zbog činjenice što nije uspio spriječiti imenovanje triju rektora, dakle Zagrebačkog, Osječkog i Splitskog sveučilišta, a trebalo je to učiniti jer su oni kao bliski sa HDZ-om i ne podržavaju politiku aktualne vlasti. To se moglo spriječiti po riječima ministra Hajdaša Dončića jer je imao podatke koje je dobio preko svog suradnika, dakle izravno od OTC-a i prisluškivalo ih se. Zaočekivati je da će vjerojatno i novinarima uskoro sebi bliskima dilati te informacije, no dobro. Gospođicu Pehardu je primio i Tomislav Zauha da ga informira oko nadzora nad jednim SDP-ovcem, Slavkom Linićem. Je li to točno? Po našim informacijama, mi dobivamo informacije izravno iz institucija, dakle od ljudi koji su profesionalno i domoljubno orijentirani i jednostavno su zapanjeni činjenicom i načinom na koji se zlorabi taj sustav, i nemamo razloga posumnjati u njih, nikad nas nisu iznevjerili. To je točno. Da. Dodajmo još tome i da ste prema vašem otkriću da je prva dama OTC-a redovito kod prvog čovjeka Hrvatske, kod gospodina Josipovića na Pantovčaku. O čemu ona njega informira? Teško je reći o čemu sve što predsjednika zanima. Možemo samo pretpostaviti, ali sama činjenica da se redovito sastaje, da mu podastire dakle povjerljive informacije je samo po sebi skandalozna, znači da je, ona je osobito bliska s njim, znači da je instituciju koju je na čelu stavila u službu njegovim makijavelističkim potrebama, o čemu svjedoči i slučaj nabave sustava praćenja od tvrtke Ericsson. Dakle, nabavljeno je, pa je Ericsson kao tvrtka to predala izradu tog sustava djelatniku OTC-a. Dakle, za to dovoljno ne govori o tome koliko je sustav zapravo izvan funkcije, temeljne funkcije zaštite nacionalnih interesa. Gospodine Marijačić, pojedinih političara. Hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Hvala vama na pozivu. Bog. Eto, ne znam kojim redom, ko će odgovoriti. Gospodo, i danas, kako čujem, postoje informacije da vam policija priprema vruće ljeto, da se boje ovog što će se dogoditi 5. kolovoza u Kninu i da vam se na neki način zloupotrebljavajući sustav žele osvetiti. Gospodine Deur, pa evo, je li točno da ste pod prismotrom? Nažalost, istina je još i gora. Evo danas u Erdutu 25 godina kako sam kao pripadnik prve brigade smo bili, gdje imamo 6 poginulih, gdje sam trebao biti jutros u 11 sati na komemoraciji. Nažalost, iz tog razloga, jer smo već prije 2 dana samo dobili informaciju da smo pod jakom prismotrom i da se priprema hapšenje. Ne samo moje, nego nekolicine ljudi, da je vrlo ozbiljna situacija u prisluškivanju. Ali jednostavno, evo, i ovaj spin u Globus koji je bačen kao priprema za sve to, tako su radili 1991. godine Beogradske novine, ali mi se nismo bojali. Hrvatski branitelji imaju ponos, vjeru u Boga i uz svoju katoličku crkvu. Ne bojimo se tih jugoslavenskih agenata, niti te policije. Sigurno da je to jedna ružna stvar kad su naše obitelji, prijatelji koji su s nama, koji nemaju veze sa ovim što se dešava, ali evo, nažalost, istina je i rade to sa takvim zadovoljstvom. Ali evo, hrvatski branitelji, kad smo sve to upoznali sa već duže vrijeme, i mi smo pripremili jednu akciju Maestral. I što je to akcija Maestral? Pa evo, akcija Maestral koju hrvatski branitelji rade nasuprot akcije koju Ministarstvo policije priprema za prisluškivanje, hapšenje i odmazdu za nešto što s čim nemamo veze, jer Knin i 5. i 8. su ponos hrvatskog naroda i mi smo ponosni svaki, a vlast svaka. Znači, borili smo se 1991. godine za demokraciju, za biti biran i biti izabran i birati nekoga. I sigurno da svaka vlast koja dođe, i ona prošla, i ova sutra koja će doći,
narod, građani su ti koji je vrednuju. I kad se pojave pred narod, bar bi trebali svaki mjesec dana da kazuju narodu što su napravili. To je najbolje mjerilo da se pokažu, pa to je ta da se vidi koliko imaju uistinu postotak ono što ih zanima. U znak poštovanja i iskrene sućuti prema obiteljima poginulih tigrova u Erdutu, ja ću eto u Bujici danas s poštovanjem i to osobitim pročitati barem njihova imena. Tamo su za Hrvatsku poginuli Mile Čulina, Anto Grgić, Miroslav Gržan, Josip Knežević, Željko Pavić i Mirko Rožman. Danas je bila obljetnica. Gospodine Glogoški, premijer kad je došao u Vukovar, došao je okružen snajperistima, građane, više od 100.000 Hrvata, dočekali su i vodeni topovi. Očekujete li da će slično biti i u Kninu? Pa gledajte, ja bih volio prije svega da čujem da se iznese što će se dogoditi u Kninu, jer mi ne znamo što će se dogoditi, da vlada konačno izađe s tim što će se dogoditi u Kninu. Gospodin Živković je jasno sve rekao u tom dijelu, on je spreman dati svoj život. Ovi ljudi koje ste pročitali dali su svoj život za hrvatsku domovinu. Mi smo evo ostali invalidi, ostali branitelji su imali tu sreću pa nisu ranjeni. To su ljudi koji nemaju što izgubiti. Oni su spremni za Hrvatsku dati svoj život, a prisluškivati nam može svako. Pa mi smo ti ljudi koji smo stvarali Hrvatsku državu, nećemo biti protiv Hrvatske države. Ali želim vam reći samo jednu stvar. 100% invalidi svake godine dolaze u Vukovar. Zbog problema od bolnice do groblja mi odlazimo, ne budemo u koloni, jedan dio bude koji mogu ići ostali. Odemo na Ovčaru, položimo vijenac i sačekamo kolonu na groblju. Međutim, ove godine se prvi puta nešto dogodilo što smo odmah primijetili. A to je, mi vozilima od Ovčare dođemo do groblje, tamo parkiramo vozila i čekamo kolonu na groblju. Ove godine se dogodilo prvi puta da vozila vlade i nadležnih nisu bila na groblju. Znači da one nisu imali u planu niti doći do groblja. Znači da je taj scenarij bio pripremljen u napredu. Žurili su na ručak, imali su pola dva ručak u Slavonskom Brodu. Ne znam što je bilo u pitanju, ali da. To je ono što su 100% invalidi primijetili, da njihova vozila nisu bila na groblju kao i svake godine. Da, oni su po šumama i gorama. No dobro, gospodine Glogoški, oni se boje da će tamo njima netko zviždati u Kninu. Ili mislite da će im ljudi fučkati? Pa gledajte, ja cijelo vrijeme razmišljam zašto se to događa, što je u pitanju, ne mogu nikako da shvatim o čemu je riječ. Da li je moguće da u Hrvatskoj državi hrvatski branitelj zviždi hrvatskoj vlasti, a da to istoj vlasti plješću oni koji su sudjelovali u agresiji na Republiku Hrvatsku? Očito da tu onda nešto nije u redu. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji. Osvojite putovanje u Gardaland za 4 osobe i priuštite svojoj obitelji nezaboravnu avanturu. U nagradnoj igri Porta Nove očekuju vas još i nagrade. 2000 i 1000 kuna za shopping u Porta Novi. Na infopultu preuzmite svoj kupon i igrajte se s nama. Vaša Porta Nova. Ekonomik, brend za sve generacije. Ekonomik parfeme potražite u parfumeriji Marie, trgovački centar Porta Nova, prvi kat, na www.mask.hr i na Facebook profilu Ekonomik parfemi Hrvatska. Pitate se zašto Ekonomik? Odgovor se nalazi u bočici. Kako je ovo zapravo predzadnja Bujica ove sezone, zadnja sa gostima uživo, još u srijedu slijedi The Best Of, moram se malo i pohvaliti, inače se ne hvalim sa priznanjima koja dobivam. Naravno, odbio bih kad bi dobio od nekakvog jugoslavenskog novinarskog društva koje stoluje u Zagrebu, ali dobio sam jedno drugo priznanje i moja emisija, moja ekipa, pa s obzirom da su mi ugledni branitelji danas gosti, vidjet ćemo jedan kraći prilog o tome kako je nagrađena Bujica. Udruga Hrvatskih branitelja Domovinskog rata 91. čiji je počasni predsjednik Mile Dedaković i Jastreb. Eto, mi u suradnji s drugim udrugama proisteklim iz Hrvatskog domovinskog rata, ali i sa portalima kao što je Braniteljski portal,
dodjeljujemo i velike zlatne plakete onima koji su među najzaslužnijima za dobrobit stvaranje Hrvatske države. Eto, naša udruga u kojoj je i jedan od članova i Zvonimir Trusić dodijelila je veliku zlatnu plaketu TV emisiji Bujica koju vodi i uređuje Velimir Bujanec. I to za sve što su oni učinili za dobrobit slobodne, samostalne i neovisne Hrvatske države, što su bili među prvima kad je trebalo. Sve to dodjeljujemo u znak male pažnje, da jednostavno kažemo u vezi te emisije da je to jedina, nažalost, istinska, prava, velika emisija o hrvatskim braniteljima, o Hrvatskoj državi, o istini koja se promiče za Hrvatsku državu i na kraju sad jedne ovakve sezone prikazivanja Bujice mi kažemo iskreno hvala vam, nastavite tako, imate podršku hrvatskih branitelja, hrvatskih stradalnika i nema nam drugo nego da još jednom čestitamo gospodinu Velimiru Bujancu i TV emisiji Bujica na svemu što su učinili za Hrvatsku državu. Nema predaje, pjevajmo, sinovi pobjede. Mogu nas slomiti, ali neće slomiti, kad nam srca tugu zajednu. Nema predaje, pjevajmo, sinovi pobjede. Oni će mrziti, mi ćemo ljubiti, svaku stopu svog doma jedinu. Eto, ja ću samo reći hvala hrvatskim braniteljima. Gospodine Glogoški, sjetio bih se sad, evo vidio sam i u prilogu, jednog čovjeka o kojem više nitko ne govori 5. kolovoza i mislim da je to užasno nepravedno, bez obzira na sve ono što se dogodilo u vrijeme mira, a to je zapovjednik Varaždinskih Puma, čovjek koji je izvijesio zastavu na Kninsku tvrđavu, general Ivan Korade. Zašto smo ga zaboravili, zašto smo ga potaknuli u drugi plan? Pa sigurno da general Korade nije zaboravljen, ali pokušava se nametnuti hrvatskim braniteljima nešto što nije dobro za hrvatsko društvo, a to je da svaki pojedinac odgovara za svoje postupke koje je napravio. To je činjenica. Ali na taj način pokušavaju da hrvatski narod i hrvatski branitelji zaborave i ono što su ti ljudi napravili u Domovinskom ratu. To ne može nikad biti zaboravljeno i hrvatski branitelji to nikada neće zaboraviti. Gospodine Deur, pa evo sigurno, to je još jedan čin što se ne samo general Korade, koji je u Domovinskom ratu napravio velika djela i istinski se želi nametnuti, mi moramo razdijeliti Domovinski rat od jednog civilnog društva, jednog čovjeka. Plaćenje hrvatskih branitelja po svim postupcima, ali mi smo ponosni na prvoga predsjednika države, na ministra Šuška, ratnog zapovjednika, ratnog ministra koji je kad je došao u Ameriku sa svojim ratnim zapovjednicima, ministar Peri ga je pozdravio, pozdravljam ministra pobjedničke vojske. Od te pobjedničke vojske danas imamo samo jad i čemer koji su uništili ciljano i na načine da imali smo Šepurine, prvi hrvatski zdrug, jedne od najjačih baza u svijetu. Danas imamo jednu veliku nulu koja je ostala samo policija koja ima specijalne timove za praćenje uhidbu hrvatskih branitelja i blaćenje Hrvatske katoličke crkve. Ali eto, zato sad uoči predsjedničkih izbora predsjednik najavljuje nekakvu pričuvnu pukovniju sa 20.000 vojnika. Pa da, to je recimo bila dobra ideja koja je pokrenuta, čini mi se, negdje 2004. da sad 2005. Međutim, danas, godinu i pol prije parlamentarnih izbora i pola godine prije predsjedničkih izbora, nuditi nešto što je najsramotnije. Prvo, jedan vojnik pričuvni košta sigurno negdje oko 500 eura kad se uzme profil, znači obučenost i tako dalje.
koji je spin danas kad u proračunu nema novaca ni za kavu? Mi ministra Kotromanovića pitamo gdje je 30 branitelja poginulo na Dinari za helikoptere. Da bi nam se odgovorilo mjesec dana, toga čovjeka molimo jednog od ratnih zapovjednika da preveze roditelje poginulih na, da se oda počast. I on kažu, nemamo 350 tisuća kuna za gorivo za helikoptere. Ali imaju za gorivo kad Milanović treba ići do Osijeka. To je ne samo do Osijeka, kad ide na more, bilo gdje, za sve imaju. Ili za recimo automobile. Do Rijeke, tamo čak da, ide i privatno. Privatno, tamo ima, ide više puta, sad u zadnje vrijeme vjerojatno će ići još češće. Tako da je to vrlo... To rekao Ilija Vučemilović. Pa ne, ali evo, prijatelji koji su bliski premijeru prenose neke informacije koje on ima za sve sluha osim za istinske stvaratelje Hrvatske države. To su hrvatski branitelji koji mi ne tražimo nikakve povlastice. Tražimo da hrvatski narod 5.8. će biti za 50 i za 60 godina. 18.11. je patnja. Vukovar je najveća patnja hrvatskog naroda. Zamislite, gospodine Bujanac, da židovskom narodu neko kaže o Holokaustu gdje su ubijani cijeli svijet, se klanjamo se svi tome zlu koje je napravljeno. Pa ne smije im nitko reći niti pa, za ovo što se sad događa u Gazi. Ali koji imaju ponos prema svojim veteranima. A nas, kaže predsjednik države, pa kao to novinari nadi. Novinari, ali ko je ta institucija da kaže, čekajte gospodo, ova Hrvatska je stvorena na krvi, pa imamo privilegiju koju nam je Bog dao da imamo državu, da uistinu radimo je. Danas su je opljačkali, osiromašili, uništili, ponizili, ali mi ih se ne bojimo. Ne boji se jer istinski vjerujemo da nam je Bog dao jednu presvetu stvar, a to je da budemo ustrajnosti i na ponos svojoj djeci i njihovim generacijama da očuvamo Hrvatsku državu. 5.8. je ponos. Idemo uistinu, vlak ide iz Vukovara za Knin. Idemo, bit ćemo ponosni jer to je ponos hrvatskog naroda. Gospodine, htjeli se nešto reći, izvolite. Činjenica je da se godinama s namjerom slabi Hrvatska vojska, što je vidljivo iz godine u godinu proračun. Svake godine proračun Ministarstva obrane sve manji. I sad je čudno da odjednom nam treba pričuva. Biće zanimljivo vidjeti koji će biti sastav te pričuve i bit će zanimljivo vidjeti da li će ta pričuva biti plaćena. Pa to je samo spin pred izbore predsjednika. To je jedan dobro spin koji uopće će možda sam se vlast promijeniti. Ali to nije korektno prema drugim kandidatima. Da. Ostavit će državu osiromašenu, još jednom osiromašena, opljačkana i u neizvjesnosti. Okay. Pa Ministarstvo branitelja, mi uopće ne znamo na koji način, pa i budućoj vlasti se mora, na koji način Ministarstvo branitelja, jedno od najjačih ministarstva, mora biti potpredsjednik vlade i moraju hrvatski branitelji sudjelovati u odabiru ministra branitelja, a ne na način da se on nameće kao do sada što je nametnut bio hrvatskim braniteljima. Vratimo se još malo sad na Vukovar. Stožer podržava prema zadnjim anketama, oni su to objavili, ali mediji o tome šute, ove zahtjeve referendumske stožera, podržava čak 64,4% građana. Samo 6,7% se zalaže za bezuvjetno postavljanje ploča. Evo, možda da Glogoški sad to komentira. Pa, ono što je bitno svemu tome naglasiti, a to je ako je vlada bila sigurna u neke stvari, i vidimo sada su informacije u raznim medijima da su hrvatski građani protiv toga, da vezano za referendum. Pa zašto onda jednostavno ne omogućiti građanima da oni daju svoj glas za to i da hrvatski građani donesu odluku o tome kako će biti situacija sa nacionalnim manjinama. A o tome sam govorio i na konvenciji. Da je čudno da je donesen zakon o nacionalnim manjinama očito samo iz jednog razloga. Da bi oni koji su sudjelovali agresiji na Republiku Hrvatsku mogli sudjelovati u vlasti u Republici Hrvatskoj. A zanimljivo je to i kako se ta vlast koju su si oni iskreirali postrojila pred novim zagrebačko-ljubljanskim mitropolitom Porfirijom. Moji informatori iz Beograda, Hrvati, mi kažu da je kao šef srbijanske verzije Vijeća za elektroničke medije, to se zove RRA agencija tamo, zabranio upravo on koncesiju za katoličku Radio Mariju, da je duhovno čedo bačkog episkopa Irineja Bulovića, koji je zapravo bio jedan od najvećih javnih onih osoba koje su javno pozivale na agresiju na Vukovar. I sad on eto dođe u Zagreb, tamo mu se svi klanjaju, nitko ne postavlja ova pitanja o njegovom backgroundu. Upravo je on recimo inzistirao na tome da beogradski nadbiskup ne može biti Hrvat pa je Slovenac.
To su sve neke stvari o kojima bi netko trebao u Hrvatskoj voditi računa, ali nitko ne vodi računa. Ne vodimo računa zato što je hrvatska vlast nije zainteresirana, rekli smo malo prije, ni za Hrvate u Bosni i Hercegovini, ni za svoj narod koji je u Hrvatskoj, a kako da bude zainteresirani za Hrvate bilo gdje u svijetu, koji su 91. godine jedinstvo hrvatskog naroda je stvorilo hrvatsku državu. Pa mi u Vukovaru kad razgovaramo, kad gledamo, nemamo ni jedan film o Domovinskom ratu osim Heroji Vukovara, koji je jedan dokumentarni film koji je odlično snimljen. U drugom, ni jednom momentu nitko nije zainteresiran. Imamo Raduše Berđu koji zajedno sa ekipom uživa na Brijunima. Nećete tamo vidjeti nijednog hrvatskog branitelja. Mi ne znamo čija djeca uživaju, ali od Hrvatske uživaju djeca od koja su uživala, rekao sam, u Jugoslaviji. Ti likovi žive cijelo vrijeme dobro. Jedino hrvatski branitelji koji se žele prikazati na najgrublji način da su oni, mi smo krivci što su osiromašene, što su pokradena država, opustošena. Hrvatski branitelji su časni ljudi koji su svojim srcem i ljubavlju prema domovini stvorili je. Ekipa koja je pokrala, pa zašto napokon ne pokažu porezne kartice da vidimo. Da vidimo gdje je ko bio 91. godine, koji su se skrivali po Briselu i po raznim mjestima. Tko je to premijer Milanović da bi on plašio hrvatske branitelje? Pa nisu ih plašili četničke horde i malo jači od njega i od njegove policije. Da. Gospodine Glogoški, evo kad govorimo o toj nekakvoj restauraciji nekakvih simbola. Zanimljivo, evo, istražio sam tamo u općini Ernestinovo ima jedno naselje Divoš. To je blizu vaših Ivanovaca. Tamo je poginulo 10 hrvatskih branitelja i sad su hrvatski branitelji u čast njima tražili ulicu hrvatskih branitelja. Međutim, i dalje tamo ta jedna ulica nosi ime ni više ni manje nego Koče Popovića. Pa je li to moguće? Da, moguće je. Ali isto tako je moguće da se cijelo vrijeme tvrdi da u Divošu, to je mjesto do moga, znači uvijek se okrivljuje hrvatske branitelje da su ubili neke civile Srbe u Domovinskom ratu. Ona informacija koju imam, jer sam bio na tom području, da su mnogi civili srpske nacionalnosti taj dan ubili od ovih 10 hrvatskih branitelja koji su bili tamo. I sad ti hrvatski branitelji ubijeni nemaju ulicu, ali Srbi imaju ulicu Koče Popovića, da, poznatog srpskog partizanskog koljača. To je ono pitanje koje se povlači cijelo vrijeme u Hrvatskoj. Koja prava imaju? Ja moram reći otvoreno, pripadnici nacionalne manjine, čiji su predstavnici sudjelovali u agresiji na Republiku Hrvatsku i koji su davali potporu agresoru. To pitanje dok se ne raščisti, ja mislim da će cijela situacija biti takva, jer i ovo je samo jedan naziv ulice za koje se traži za ljude koji su poginuli tamo. Ali vi danas imate situaciju, nažalost, da imate mjesta, općina u kojima žive Hrvati, a načelnici su općina oni koji su sudjelovali u agresiji na Republiku Hrvatsku. Gospodine Deur, moramo reći da je za ovo o čemu sad priča Glogoški kriva i bivša vlada Jadranke Kosor, pa ćemo se osvrnuti na dvije stvari. Jedna je najava njezine predsjedničke kandidature. Neki kažu da je ona zečica Ive Josipovića, da će kao zec trčati za njega u toj utrci. Pa, i druga stvar, kada vas je Fred Matić, vas, Klema i ekipu napao da bi volio vidjeti kako ćete to prema HDZ-u, pa upravo ste vi organizirali prosvjede i u vrijeme HDZ-a radi toga imali velikih problema. Matić, zašto ne to reći? Fred Matić, on ima jednu zbunjenost. Možda je dobar čovjek ovako privatno i mi smo ga često pozivali da se pridruži hrvatskim braniteljima, da bude dio hrvatskih branitelja, da ne bude pokusni kunić jednog vremena, jer mi smo svjedoci vremena i moramo svjedočiti vrijeme koje živimo. Jadranka Kosor, sigurno da je to tragedija jedna od još hrvatskog naroda, Ivo Sanader i vrijeme koje su prevarili hrvatski narod, koje su pokazali na najgori način prema hrvatskim generalima. Pa samo u Kninu, kad se trebale slike staviti generala Markača i Gotovine, ona je bila protiv toga dok su se inzistiralo da se stane. Ona je bila ta koja je bila protiv tih slika, ali nažalost neki ljudi, zamislite Jadranka Kosor kao ministrica obitelji međugeneracijske solidarnosti
i poslije premijerka. Sigurno da je, mi ne znamo čija ona zečica, ali Hrvatska sigurno nije, što je pokazuje svojim djelima. Kad smo i za ćirilicu, kad je bio pobjegla i nije uopće htjela stati uz vukovarski stožer, niti je to zanimalo, pa sad naš prijatelj Ilija Vučemilović je to objasnio što i kako, na koji način se ona ponašala. Mi uistinu nemamo u tim ljudima koji su bili na vlasti prije ove, nemamo, nismo imali ni u premijeru, ni u premijerki, ni u predsjednicima nakon Tuđmana, nismo imali prijatelja, nisi s tog stožernog čovjeka koji će braniti interese Republike Hrvatske, hrvatskih građana i hrvatskog naroda. Gospodine Glogoški, što vi kažete na evo izjavu bivše premijerke koja je sad često pohodi ured predsjednika i tobože će mu biti protukandidatkinja? Ona je rekla da ne postoji vukovarska Hrvatska. Pa gledajte, ona je političarka. Ona je političarka i samim tim je jasno da u tom dijelu, kada su u pitanju hrvatski branitelji, svi političari pokušavaju iskoristiti hrvatske branitelje. Postoji vukovarska Hrvatska, postoji svako mjesto, svaki grad u Hrvatskoj je vukovarski grad i vukovarsko mjesto. Jer ovo što se radi sa Vukovarom preslikat će se polako na sva ostala mjesta u kojima žive većinom Srbi. Ovo je samo početak nečega, nažalost, što smo svjesni mi hrvatski branitelji, ali ne i većina građana Republike Hrvatske. Cijelo vrijeme se govori o nečemu uz obrazloženje da smo mi protiv nacionalnih manjina, da smo mi protiv vlade Republike Hrvatske, da su hrvatski branitelji protiv onoga, da su hrvatski branitelji protiv ovoga. Govori se o nekoj demokraciji. Pa godinama hrvatski branitelji pokušavaju učiniti Hrvatsku dostupno za sve građane. Međutim, povijest se ponavlja. Opet iz Hrvatske moraju odlaziti hrvatski domoljubi. Opet iz Hrvatske odlaze djeca hrvatskih branitelja. Mi sad kad pogledamo, mi u dijaspori imamo isto toliko Hrvata koliko ih ima u Hrvatskoj. Tko je kriv za to? Dobro, pitanje. Nažalost, vrijeme nam ističe. Za kraj, gospodine Deur, ja sam dolazio tamo u Kninu zadnje dvije godine, naravno, i prije, međutim, zadnje dvije godine teško je bilo ući u grad. Mislite da će Milanović i Ostojić, ili ako ga sad neko drugi mijenja, zapravo učiniti sve da spriječe ljude da uđu u grad kada uđe i elita? Tek kad se elita izvuče, onda možda puste narod. Hoće li biti spački te vrsta i kako će se recimo ponijeti Hrvatska televizija? Biće zanimljivo vidjeti hoće li lagati, naročito o brojkama u Čavoglavama, kad već, na primjer, nisu, na primjer, reagirali na situaciju, bila nedavno na jedna vaterpolo utakmica, evo, pa ću reći, prenosio je Mićo Dušanović i Hrvatska televizija uključila se na intoniranje srpske himne, ali Hrvatsku nismo mogli čuti. Pa ona se samo zove Hrvatska televizija, već svojih 15-16 godina informacije dolaze samo što je u interesu vladajuće strukture i ništa drugo, osim ona služi za blaćenje hrvatskih branitelja, hrvatske države i naroda. I nije uopće nije u interesu. A vidjet ćemo evo kako će se sve, Knin je ponos hrvatskog naroda, bar bi tako trebalo biti i svakoj političkoj eliti. Cilj je da građani koji dođu, da budu prisutni, da budu smo svi zajedno. I jedini problem, najveći problem, zašto se sve nas progoni, na kraju da to kažem, to je zato što je već nekoliko godina zbor gardijskih brigada zajedno sa specijalnom policijom, sa našim prijateljima, 100% invalidima, sa udovicama, sa početkom kada je osnovan zbor gardijskih brigada sa Ivicom Tolićom i Ilijom Vučemilovićem poslan, što želimo biti, napraviti jedno zajedništvo, prijateljstvo, ljubav, prikazati da što je Domovinski rat, da ljudi vjeruju, da razumiju. Mi smo svjedoci vremena, moramo svjedočiti vrijeme koje smo živjeli, svjedočiti Vukovar, Knin. To je jedini cilj i to nije u interesu ni HTV-u, ni ljudima koji vladaju Hrvatskom državom. Zato nas proganjaju, pokušaju hapsiti. Pa šta su radili Josipu Klenu, hrvatskom branitelju koji je u Domovinskom ratu svoju hrabro znanje napravio firmu, zaposlio preko 1000 ljudi. Umjesto da bude pohvaljen u svim institucija, počašćen, oni ga hapse, pišu o njemu najgore stvari. On je u većem, svaki hrvatski branitelj koji je vrijedan, koji donosi dobrobit hrvatskoj državi, on nije dobro došao u ovoj državi koju vlada Vesna Pusić, Zora Milanović, Ivo Josipović i ekipa koji su njihove marionete i koji žive na račun hrvatskih poreznih obaveza. Oni, njihova djeca, djedovi, žive već 80 godina
jako dobro. Za kraj, evo, gospodine Glogoški, pa evo, ja pozivam sve u Knin. Naravno, da mi hrvatski branitelji tamo ne želimo susresti one koji su sudjelovali u agresiji, koji nisu željeli Hrvatsku, ali reću vam jednu stvar. Knin nikad neće biti zaboravljen i Knin će imati u buduće svoju budućnost, jer evo, djeca 100%-nih invalida, djeca hrvatskih branitelja, ove godine krenut će biciklima iz Vukovara kako bi 5.8. stigli u Knin na obilježavanje Dana pobjede domovinske zahvalnosti Dana hrvatskih branitelja. A ide i vlak, dragi gledatelji, i to 4. kolovoza, dan ranije, u 7.30 ide iz Vukovara, prolazit će kroz mnoge hrvatske gradove gdje će stajat, moći ćete se ukrcat, idite tamo, idite u Knin, tamo reagirajte po svojoj savjesti, ja vam ne mogu ništa drugo reći, ali znam kako ćete reagirat. Uglavnom, to bi bilo sve za danas. Na kraju današnje emisije ćemo malo završiti drukčije. Čuo sam, vozeći se iz Vukovara prema Zagrebu, na radio jednu sjajnu stvar sjajnog Miroslava Škore. Odmah sam tražio taj video spot. Kad sam ga pregledao, kao da mi se učinilo da unutra vidim Milanovića i Josipovića. Pogledajmo za kraj spot. Doviđenja. Pamtim te dok mi sjećanje stiže, uvijek si bio na pravom mjestu i vatri bliže. Po krvi, brate, po kruhu vuče, to što sad jesi, ponio nisi iz ove kuće. Otkud ti pravo, otkud ti pravo reći da zemlju ti ovu voliš više od mene? Pa nisam ni ja nikada bio kopile tuđe, već dijete krvi i loze njene. Otkud ti pravo, otkud ti pravo da svoje mrziš, znaš sve a šutiš kao zaliven? Kada ćeš i ti, isto ko i ja, jednom kad umreš, zastavom njenom biti pokriven? Gledam te kako lažeš bez stida, one što dalje ne mogu jer su stigli do zida. Svi jednom plate jer ima Boga, platit ćeš i ti za svaku suzu naroda svoga. Ma otkud ti pravo, otkud ti pravo reći da zemlju ti ovu voliš više od mene? Pa nisam ni ja nikada bio kopile tuđe, već dijete krvi i loze njene. Otkud ti pravo, otkud ti pravo da svoje mrziš, znaš sve a šutiš kao zaliven? Kada ćeš i ti, isto ko i ja, jednom kad umreš, zastavom njenom biti pokriven? Otkud ti
bio. Kopile tuđe, bez djete krvi i loze njene. Otkud ti pravo, otkud ti pravo, da svoje mrziš, znaš sve, a šutiš kao zalive. Kada ćeš i ti, isto ko i ja, jednom kad umreš, zastavom njenom biti pokriven. A znaš da i ti, isto ko i ja, jednom kad umreš, zastavom njenom bit ćeš pokriven.